veče, poštovani gledaoci. Dobrodošli u Dječji svijet. Vi gledate Školsko zvono. I večera smo pripremili jako zanimljivu emisiju za vas. Kao prve vjesnike proljeća posjetili smo naše mališane u dječjem vrtiću Dušo Basegić, pa da čujemo i njihovu graju, recitaciju i šta oni misle o proljeću. Znaš li koje nam ptice dolaze kada je proljeć? Plaste. Znaš li neku pjesmicu o proljeću? Znam. Možeš li da izrecituješ? Što je zima duga i hladna, sunce nas toplo miluje sada, proljeće stiže korakom lako, svako selo i svaki grad. Kažemo zdravo suncu i proljeću, lastama malim što sutra doleću. Pisto, medu i pčelama, zelena budu i ljubičicama. Znaš li ti šta je proljeć? Proljeć je kad je divno i sunčano i kad uđemo u školu, dolazi leto da napunimo 6 godina. Koje na ptice dolaze kada je proljeć? Vlaske. Bravo, kako se zoveš? Nemanja! Koliko imaš godina? Nemanja! Znaš li koje je sada godišnje doba? Nemanja! Proljeć. Koje na ptice dolaze kada je proljeć? Rode i las. Koje nam cvijeće cvijeta? Bravo, kako se zoveš? Jana. Koliko imaš godina? 5. Da li voliš da dolaziš u vrtić? Volim. Šta ste novo danas učili? Pjesmice. Kako se pjesmice zove? O proljeć. Možeš li da je izrecituješ? Dobro da, pjesmice sam se učera. Možda... Proljeć je došlo sve, a za njimi kukuruz. Dobro jutro, dobar dan, proljeć sam se učera. Ko zna, jedna krava svaka.
ja sam Bijela Visla. Dobar dan, prolječni sam cvjetića, gledajmo svako dvije. Prolječe je godišnje doba, zato što tu ima puno cvijeća i što su svi veseli svaka ljeta. Znaš li koje nam cvijeće cvjeta? Ide ljubičica, a posle ljubičice ide jagodčevina. Kako se zoveš? Milan. Koliko imaš godina? 5. Voliš li da ideš u vrtić? Da. Šta ste novo danas učili? Pjesmicu o proljeću. Možeš li da je izrecituješ? Ne. Mnogo... Tri palca cvijeta. Tri palca cvijeta. Dobro jutro, dobar dan. Prolječni sam cvjetić dan. Prava, mene trava svaka. Nije, nije. Proleće je stiglo tek, a za njim ja kukurek. Dobro jutro, dobar dan. Prolječni sam cvjetić dan. Zdaje me trava svaka, ja sam Bijela Visla. Dobro jutro, dobar dan, prolječni sam cvjetić dan. Zdaje me trava svako, ljubičica to sam ja. Zdravo, kako se zoveš? Emily. Šta ste novo danas učili u vrtiću? Radili smo visli, babe. Da li ti voliš da ideš u vrtić? Da. Da li voliš svoju učiteljicu? Da. Znaš li koje nam cvijeće cvjeta u proljeću? Visli, baba, ljubičica i Bijela Rada. Bravo. Znaš li neku pjesmicu o proljeću? Da. Možeš li da je izrecituješ? Mogu. Dobro jutro, dobar dan, prolječni sam cvjetić ran. Poznaje me trava svaka, ja sam Bijela Visla baba. Dobro jutro, dobar dan, prolječni sam cvjetić ran. Kako se zovete? Merina. Emina. Da li vi volite proljeće? Da. Da. Znate li koje nam cvijeće cvjeta u proljeću? Da. Visibaba. Visibaba. Da li volite da idete u vrtić? Da. Da. Da li volite svoju učiteljicu? Da. Da. Možete li jednu pjesmicu da nam izrecitujete? Možemo. Hajde. Prošla je zima, duga i hladna. Nas toplo miluje sada. Zdravo, možete li da mi kažete kako se zovete?
zove se Džejla. Kako se zoveš? Džejla. Ponovi. Džejla. Lazar. Šta to držiš u ruci? Cvijet. Kako se zove to cvijeće? Hračak. Da li volite proljeće? Da. Da. Za koga ste ubrali to cvijeće? Za učiteljicu. Za učiteljicu. Se zoveš? Kerim. Koliko imaš godina? 5. Za koga si ubrao to lijepo cvijeće? Za moju mamu. Za moju mamu. Moja mama ima puno cvijeća. Puno. Da li ti znaš koje je godišnje doba sada? Proljeće. Da li ti voliš proljeće? Da. Ko je tvoj najbolji drugar? Smalo i Baš. Koja je tvoja najbolja drugarica? Ema. Zdravo, drugari. Evo, vaš drugar Adil će da nam kaže šta to radite danas. Da, danas pravimo kanal. I što se tiče, kopao se jedno najveći kamenova. Kad kiše upadne u kanal, onda ću. Kad kiše upadne u kanal, doći će ovdje. Te i sad ovdje će, ovdje će, ovdje ide u kanalizaciju. To je sve. Zdravo, kako se zoveš? Albert. Baš si sladak. Možeš li da mi kažeš šta to danas radiš? Pravim kuću. Da li voliš da praviš kule od pijeska? Da. Znaš li ti šta je proljeće? Znam. Da li voliš proljeće? Da. Da li znaš koje nam cvijeće cvjeta u proljeću? Da. Možeš li da kažeš? Cvjećeno, fino. Visi zade. Ili visi. Šta si to novo danas naučio u vrtiću? Pesnice, slova, kamioni, auta. Možeš li da izrecituješ jednu pjesmicu o proljeću? Da. Stiglo, kazilo i suncu, bravo, bravo i kasu proleću. To je to, je to! Sto su ga doleti, poteku pisu, medu i sojano. Da li volite da si igrate u pjesmu? Da. Možete li da mi kažete kako se zove? Laila. Da li volite da idete u vrtić? Da. Da li volite svoju učiteljicu? Da. Da. Znate li vi šta je to proljeće? Kad raste puno cvijeća. Možete li da mi kažete kako se zovete? Teona. Vasilje. Mija. Da li znate šta je proljeće? Znamo. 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 Šta je to proljeće? Kad se neko igra i onda ide se na plažu ili na more. Kad se kupa i... Kad proljeće je kad su neka djeca vesela i izlaze na polje i peru cvijeće za svoje majke. Da li znate koje cvijeće cvjeta u proljeću? Znamo, jagorčevina, visi baba, kukurek i ljubičica. Visi baba, jagorčevina, visi baba, jagorčevina, kukurek
i ljubičica. Da li volite svoju učiteljicu? Volimo. Šta ste novo danas učili u vrtiću? Danas smo nešto slikali, ali samo su muškarci. I neku pjesmicu smo naučili. Koju to pjesmicu ste naučili o proljeću? Tri proljećna cvijeta. Možete li da mi izrecitujete? Možemo. Možemo. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić dan. Poznaje me trava svaka, ja sam bela visibavlja. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić dan. Svako dete mene zna, ljubičica to sam ja. Bravo, možeš li da mi kažeš kako se zoveš? Melina. Koliko imaš godina? Pet. Baš si slatka. Da li znaš ti šta je to proljeće? Znam. Šta je to proljeće? Kad raste cvijeće, igraju se djetove i djeca su vesela. Znaš li ti koje cvijeće cvijeta u proljeću? Znam. Koje je to cvijeće? Visi baba, ljubičica, jagorčevina, kukurija. Da li voliš da ideš u vrtić? Da. Da li voliš svoju učiteljicu? Da. Ćao. Šta ste to novo danas učili? Pjesmicu. Možeš li da mi izrecituješ pjesmicu? Mogu. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić ran. Bežijano, čekaj me! Došlo je proleće tek, a sa njim i ja kukujem. Dobro jutro, dobar dan, prolećni sam cvetić ran. Svako dijete mene zna, ljubičica to sam. Možeš li da kažeš kako se zoveš? Ema. Da li ti znaš šta je proljeće? Znam, to je godišnje doba kad se me budi. Kad nam sunce grije. Da li znaš koje nam cvijeće cvjeta u proljeću? Maslačak, ljubičica, jagorčevina i visi baba. Da li voliš svoju učiteljicu? Da. A za kraj jedna recitacija o proljeću. Proljeće. Sunce se eno kao vreteno nad gradom vrti i glavom klima. Sve je u meni danas šareno i u tebi je možda šareno, u nama svima šarenog ima. Bila je zima, prošla je zima. Tu negdje blizu, al ne znam gdje je. Vjetar se topli, vrti i smeje. Čupka nam kosu i krošnje njiše. Bile su kiše, prošle su kiše. Sad sunce, eno, kao vreteno, ispreda gradom, nešto šareno i miriše. Reci mi zašto s tobom u hodu odjednom danas govorim tiše. I zašto misli nekud odu? Pa samo trepćem i ništa više. Kad ispod lipa senke se ruše, zašto sam tako odjednom smušen? Pa kad te kući iz škole pratim, sve ne bih htio da se vratim. Već dugo stojim i dugo ćutim, pod vetrom toplim i suncem žutim, a u glavu mi nebo stalo još malo. Čega malo? Svega pomalo. Ako se sjetim, ja ću ti reći i uteći. Vratit će ono koje je daleko. Prestiže vjetar. Nad blista blaga. Ljubav je nešto toplo. I meko. Poštovani gledaoci, mali mališani, to bi bilo sve za večeras. Nadam se da ste uživali. Vidimo se sljedećeg petka u istom terminu. Laku noć i prijatno večer.